kako kupiti sve što vam je potrebno, a pritom ne potrošiti previše. Odgovor na to pitanje su sezonska sniženja. Ljetna su upravo počela. Što kažete na sniženja? Pa, sviđaju mi se. Nije loše. Jesu dovoljno visoka? Pa, mogli bi još malo. Uvijek može još više. Kao i brojni drugi građani, Marica je u kupovinu došla s točno određenim ciljem. Došli smo da nešto malo ciljano pogledati, neke sandalice ljetne i tako za more. Jeste nešto kupili već? A nisam, još gledam. Oni koji su za sebe ipak nešto pronašli, ovih su dana mogli vrlo dobro proći. Popusti se kreću ovako. I do 50%, znači u nekim trgovinama su stvarno super sniženja, baš sam se iznenadila i stvarno se može jako dobro kupiti sada. Prodavači se zato nadaju da će dobri popusti kupce ponovno vratiti u trgovačke centre. S obzirom da su jedno vrijeme zbog korona krize bili zatvoreni, pad prodaje nisu uspjeli izbjeći. Naravno, osjetili smo to i tekako, ali evo kažem, polako se vraća s tim da to nije još uvijek onako kako je bilo prije korone. Da stvari još uvijek nisu kao nekad, potvrđuju i ovi prizori. Velikih gužvi nema, a oni koji kupuju, kupuju poštujući preporuke epidemiologa. Ste se kad ste ulazili u centar dezinficirali, pazite. A koga ne brine? Ja sam prvo sam promašio dolje pa sam se vratio nazad i dezinficirao ruke. Znači osjećate se ovdje sigurno? Pa koliko toliko. Da tako i ostane, trude se i prodavači. Svi se pridržavaju tih mjera, tu nema opće priče. Znači, dezinfekcija je obavezna na ulazu u trgovinu, razmak, kupci se neki možda ne pridržavaju toga, ali mislim da je to dosta dobro se kontrolira. Na takozvano novo normalno, građani su sve više naviknuti, pa je i kupaca više. Dio njih ipak još neko vrijeme neće u kupovinu u Slavonski Brod. Mogu reći da oni kupci koji jesu iz ovih mjesta tu bližih, oni dolaze. Međutim, naši susjedi još uvijek nisu se vratili, ne mogu se vratiti iz Bosne i Hercegovine, jer imali smo jako puno kupaca iz Bosne i Hercegovine. Oni nam, nažalost, nedostaju. S obzirom da je o sezonskim sniženjima gotovo nemoguće pričati, a da se ne spomene činjenica da su ona u drugim europskim zemljama često izdašnija, i ovoga puta postavljeno je pitanje je li uistinu riječ o sniženju u pravom smislu riječi. Ta sniženja su sve bolja i bolja. Znači svake godine ja osobno primijetim da su sniženja znači i do 70% i zaista se može pronaći. Znači nije ono da je to samo nekakva farsa, nego zaista se može dobrih komada odjeće, obuće i tako pronaći. Ljetna sezonska sniženja sada su na vrhuncu, ali dobre ponude neće trajati vječno.